Zahvaljujem kolegi Miljenku koji je to manje više sve organizirao i do danas je to lijepo vodio. Ja pozdravljam svoje paneliste i dozvolite mi da se sa nekoliko riječi obratim iz razloga možda da pojasnim zašto sam se uopće prihvatio ulogu moderatora. Pa evo, drage kolegice i kolege i svi vi koji pratite ovaj stručni skup politike i zakonodavstva Europske unije i Republike Hrvatske u potrebnom gospodarenju šumama, izazovi i posljedice. Stručni skup koji unatoč svim problemima vezanim za COVID-19 i nekoliko odgađanja vezanih s to, ipak na kraju će se održati i pokrenuti sigurno neke promjene. Dovesti do razgovora svih zainteresiranih strana. Koristim ovdje priliku da zahvalim upravi Šumarskog fakulteta kao i Hrvatskom savezu udruge privatnih šumoposjednika koji su ustrajali u organizaciji ovoga stručnog skupa. Žao mi je što nam se danas na ovoj panel rasprave niko nije odazvao iz resornog ministarstva, Ministarstva gospodarstva i održivog razvoja. Mišljenja sam da se malo razgovara, pogotovo argumentiranog razgovora. Mišljenja sam da kolege šumari nisu dobro shvatili Naturu 2000. Nije ona protiv njih. Morat ćemo se malo prilagoditi i promijeniti način shvaćanja šume. Shvati da je šuma živi organizam, složeni ekosustav, po nekima najsloženiji na ovoj kugli zemaljskoj, te da trupac nije jedini niti najbitniji proizvod te šume. Isto tako zaštitari, koristim po meni jedan pogrdni naziv za kolege koji se bave provedbom mjera zaštite prirode, stoga se odmah na početku ispričavam. Kolege zaštitari ne razumiju potrebno gospodarenje sa šumom, funkcioniranje šumskog ekosustava, prirodnog pomlađivanja i druge gospodarske zahvate. Ne može niko osporiti da hrvatsko šumarstvo nema tradiciju od 250 godina, da se površine šuma ne smanjuju, da naše gospodarske šume nemaju strukturu i sastav blizak prirodnim šumama, prašumama. Odgovorno tvrdim da mi u Republici Hrvatskoj nemamo niti jednu šumu, ili bolje reći sastojnu, koja nije produkt rada šumara zadnjih 250 godina. Dakako ovdje ne mislim na prašume, za koje isto tako mislim da bi ih trebalo biti više. To se nažalost ne može ispraviti. Da je tome tako pokazuje izvještaj o stanju prirode u Republici Hrvatskoj za razdoblje 2013-17. kojeg je napravilo resorno ministarstvo, te se iz njega vidi da 99% naših šuma obuhvaćeno Naturom 2000 ima izvanrednu očuvanost ili dobru očuvanost. Tako da se sad postavlja jedno normalno pitanje, što onda tu ne valja u dosadašnjem načinu gospodarenja? Zašto sad takve značajne promjene i stvaranje prepreka kod donošenja planova gospodarenja? Puno se priča bez argumenata i činjenica. Malo smo puta sjeli za stol. Iz svog osobnog iskustva, kad sam imao priliku pričati s nekim iz zaštite prirode, uvijek smo našli puno suglasja. Mislimo isto, ali svatko sa svoje točke gledišta. Šumarski fakultet Sveučilišta u Zagrebu ima jednu jako dugu tradiciju u svom nastavnom programu sa kolegijom zaštite prirode. Ovo je vrlo bitno. Prvi smo na sveučilištu u svoj nastavni program, znači na sveučilištu u Zagrebu, uveli kolegij zaštitu prirode i okoliša 1980. 81. godine. 2005. godine uvodimo studijski program u skladu sa bolonjskim programom studiranja gdje imamo urbano šumarstvo zaštite prirode i okoliša. Svi mi nastavnici na svojim kolegijima tokom predavanja osvrćemo se na zaštitu prirode, bioraznolikost, očuvanje šumskog ekosustava i to po meni čini pravu aktivnu zaštitu. Bez toga nema zaštite prirode. Novi nastavni programi na Šumarskom fakultetu koji su rađeni, se recimo jedan sad upravo radi, stavljaju naglasak na shvaćanje šume kao ekosustava, ne proizvodnje šume, na proizvodnje šumske biomase, odnosno trupaca. Evo, iz tih razloga prihvatio sam biti moderator ove panela rasprave. Još jedan naglašavam da bi sve izgledalo puno kvalitetnije, da nam se netko pridruži iz resornog ministarstva pa da sučelimo argumente. Stoga mi sad na početku dozvolite da predstavim naše današnje paneliste. Krenut ćemo sa kolegom iz Slovenije. To je kolega Jože Mori, Zavod za gozdove Republike Slovenije. Ja vas pozdravljam, kolega Jože. Zatim docent dr. Stjepan Šterc, Hrvatski studij, Sveučilište u Zagrebu, naš poznati demograf. Lijepa pozdrav. Hvala. Dr. Josip Faletar, predsjednik uprave drvne industrije Spačva Vinkovci, naš student, drvno-tehnološki stručnjak. Hvala ti, Josipe. Kolega Goran Gregurović, magistar znanosti, Ministarstvo poljoprivrede. Gorane, izgubio si se, a tu si. Pozdravljamo i tebe. Tu je Zdenko Bogović, Hrvatski savez udruge privatnih šumoposjednika. Zdenko, pozdravljamo te i zahvaljujemo na sve ovome što si učinio da ovaj stručni skup zaživi, da se pokrene i da kako to je naš Krešo Žagar, kolega šumar, Hrvatske šume, Zagreb, direkcija. Krešo, hvala i tebi što se odazvao.
Evo, ja bi sad krenuo zbog nekih obaveza ili možda malo uvoda, možda ponajprije sa našim kolegom Štercom. Pa evo, kolega Šterc, stvarno vam se zahvaljujem jer ste i kad ste bili spriječeni za neke prijašnje naše termine, pokušali ste naći odgovarajuću zamjenu. Manje više svi znamo da je demografija znanost o stanovništvu, te da između ostalog utvrđuje međusobne odnose kretanja stanovništva sa drugim društvenim i gospodarskim pojavama. Možete li se ukratko otvrnuti općenito na problem demografije u Republici Hrvatskoj? Često vas vidimo u različitim medijima, vidimo vas kako se zove na televiziji, pokretač ste mnogih stvari koje mislimo da su korisne što se tiče te demografije. Mi o demografiji jako puno pričamo u Republici Hrvatskoj. Donedavno smo imali ministarstvo, sad imamo državni ured. Znam iz nekih osobnih kontakata s vama da ste vi pokretač manje i više toga. Ali gledajte, situacija je nešto drugo. Gdje mi grešimo? Da li bi trebalo znanost uključiti u to? Pa evo, recite nam nešto općenito. Hvala vam lijepa na pozivu, hvala vam što ponovo otvarate prevažnu tu temu. Ovo što se događa u Hrvatskoj ne možemo mirno promatrati. Ovo što se također dogodilo na skupu da nema predstavnika izvršne vlasti također je signifikantno za puno toga. Vi ste spominjali šumski potencijal, šumsko bogatstvo, dakle bogatstvo prostora na kojem bi se zapravo trebali temeljiti, ja bih rekao, ključni razvojni, gospodarski i slični koncepti državni. A što se tiče stanovništva, to je objektivno po svim, ako baš hoćemo, pristupima, najvrijedniji potencijal svakog društva i prostora, pa između ostalog tako i hrvatskog. Jer zalud je sve ostalo, ako između ostalog iz prostora nestaje njegov najvrijedniji sadržaj, pa ja bih rekao i najvažniji faktor, a to se nama događa. I događa se takvim intenzitetom da svako onaj koji je imalo racionalan i koji ima, ja bih rekao, nekakvu odgovornost prema zemlji u kojoj živi, s kojom upravlja i tako dalje, ne može to mirno promatrati. I ja ću samo spomenuti nekoliko pokazatelja koji su nam ključni da bi se shvatila težina situacije. Dakle, mi imamo nevjerojatnu depopulaciju, mi imamo demografski slom, a to je po demografskim, između ostalog, kriterijima, kad su svi demografski trendovi, parametri negativni, mi smo ušli u nevjerojatnu zapravo depopulaciju prirodnim putem. Nama je zadnjih 6 godina, 7, pogotovo nakon ulaska u Europsku uniju, prirodni pad na razini 16.000 ljudi godišnje, dakle toliko ljudi više umre nego što se rađa. Ovo što se sad događa vezano za virusnu krizu nas je sve uzbudilo. Mi vidimo zapravo tu tešku situaciju i apsolutno nemamo ništa protiv toga da se reagira u javnosti na takav način, ali mi takvu smrtnost u Hrvatskoj imamo već poduže vremena i nismo se ozbiljnije osvrnuli na nju. Ja bih čak rekao da politički sustav koji upravlja državom izbjegava ovu problematiku i nastoje zapravo pomaknuti iz javnosti jer zapravo nema pravo rješenje za nju, a rješenja nisu na razini otkrivanja, ne znam, atoma ili atomskih jezgri i tako dalje, nego se mogu slijediti primjeri nekih drugih zemalja koje su nam između ostalog pokazale kako to između ostalog rješavati. Ja vrlo često spominjem tu Irsku i Izrael i tako dalje, gdje su stavili demografsku problematiku u samo središte ukupnog razvoja i praktički sve grane koje vi spominjete ovdje, pa i ostale koje nisu spomenute, a spominju se na nekim drugim skupovima, zapravo ovise o ključnom faktoru, a to je ljudska populacija. Prema tome, ljudska populacija je najvažnija i to moramo shvatiti i to moramo svi, ja bih rekao, na javnoj sceni ukazivati da bi konačno politika mogla shvatiti da mora povući ključne strateške poteze. Spominjući ovo šumsko bogatstvo, dakle na samom početku, vi ste zapravo pokazali put kojim treba ići. To je napravila recimo Irska, koja je počela stimulirati temeljne djelatnosti koje se zasnivaju na potencijalu vlastitog prostora. Dakle, sasvim sigurno to šume jesu. S druge strane, Irska se odlučila između ostalog na povezivanje sa vlastitim iseljeništvom i silnim bogatstvom irskog iseljeništva, što Hrvatska nije učinila, iako nam godišnje dolazi putem doznaka u financijski sustav države više sredstava nego što su sve moguće strane investicije u Hrvatskoj. Prema tome, bilo bi vrijeme da izvršna vlast konačno oslušne zapravo znanstvene zakonitosti i projekcije koje se daju i da počne donositi, ja bih rekao, ključne strateške odluke vezano za tu problematiku. Ne čujemo se.
Evo, sad ćemo se čuti. Gledajte, nemam ni ja baš iskustva, ali u ovi sat i po ću vjerovatno ja steći ta iskustva. Uopće ne umišljam da sam mislao togonal, ali ko zna što će biti na kraju svega toga. Evo, ja vam se zahvaljujem na ovom prvom pitanju. Ja bi sad krenuo sa nekim redom kako sam ja to zamislio. Evo, postavio pitanje kolegi Josipu Faletaru, znači predsjedniku uprave naše ponajveće drvne industrije. Isto malo pripremajući se za ovaj stručni skup, vidio sam da prema nekim izvorima 10% ukupno zaposlenih u Republici Hrvatskoj je u drvnoj industriji. Da drvna industrija Hrvatske sudjeluje sa 8% u ukupnom nacionalnom izvozu. Ajmo sad za početak isto i sa doktorom Štercom, da li možemo to ignorirati? Mislim da definitivno to se ne može ignorirati i mi smo kao drvna industrija značajni u dijelu zaposlenosti i prihoda i izvoza u Hrvatskoj. Pogotovo što je drvna industrija radno intenzivna grana, znači i grana u kojoj se zapošljava jako puno ljudi i ljudi koji rade, i to ljudi koji su čak i nisko obrazovani, i to je za demografiju i za razvoj, ajmo reći pogotovo naše Slavonije, gdje u srcu Spačvanskog bazena je to ključno. Tako da mislim da se to ne može zanemariti i to treba uzeti. S druge strane, ja bih rekao da to treba iskoristiti i još više izvući iz te naše zlatne sirovine, stvoriti još veću dodanu vrijednost i još veću zaposlenost i korist svih. Ja bih rekao da, recimo, mi kao drvna industrija imamo jako malo komponenata. Aha, da se sad čujemo. Alo? Čujemo se, Josipe, nastavi sada. Čujemo se. Što se nije čulo? Dobro, ok. Znači, smatram da drvna industrija kao industrija koja ima jako malo komponenata uvoznih, već je sve, najveći trošak u našim proizvodnjama je sirovina, prvo, drugo je radna snaga, treće je energija i onda ostali neki repromaterijali. S tim da je sirovina i repromaterijali, sirovina i rad sudjeluju više od 70% troška. I s druge strane smo većinski izvozna grana i zato nas ne treba zanemariti. Mislim da smo mi jedan jako veliki potencijal baziran na šumi i na prirodnom bogatstvu koje posjedujemo. Opet se ja moram uključiti. Ja sam slušao pažljivo sve ove današnje naše referate koje smo imali priliku slušati svi od danas u 10 sati. Jeste zapazili onaj podatak što je rekla doktorica Nirvana, koji se recimo dešava problem ako mi izvozimo, ajde recimo neke proizvode koji imaju manji kako se zove stupanj dodane vrijednosti, kao recimo pelet, u odnosu recimo na neki namještaj i slično. Pa recimo ja sam vidio podatak da 85% peleta se iz Hrvatske izvozi. Da li tu postoji kakve mogućnosti, jer mi znamo od čega se radi taj pelet? Da li razmišljate o tome? Da, tu ima jako puno mogućnosti. Mi kao udruženje pri HGK pokušavamo samu svijest naše vlasti i svih ljudi unutar Hrvatske kako bi se taj naš pelet koristio, jer drvo se smatra CO2 neutralnim i smatra se obnovljivim izvorom energije. Mi ga proizvedemo kod nas, izvezemo ga najviše u Italiju, a s druge strane uvozimo plin i lož ulje koje spaljujemo u Hrvatskoj i zagađujemo zrak. Iz tog razloga mislim da bi svijest sama ljudi, ali evo, mi samo kad bi uspjeli državne institucije, one koje se griju na lož ulje, prebaciti na pelet, mi bi značajno se pomaknuli u tom razvoju. Ja nisam slušao ovo što ste rekli, što je gospođa spominjala. Ne znam da li je mislila na to što sam sad odgovorio ili nešto drugo. Pa ja mislim da ste vi kako se zove rekli odgovor. Mislim da sam čitao isto negdje na različitim portalima da naše trgovačko društvo Hrvatske šume sad pokušavaju nešto napraviti u tom pravcu i ja mislim da ste dobro rekli da bi trebali svi promijeniti svoju svijest.
Pa evo i Šumarski fakultet se grije na plin, ne vidim razloga da se nagrije na neki od obnovljivih izvora energije. Znači imamo svi puno tu prostora, znači taj drvni pelet bi se trebao spaljivati, odnosno koristi njegova energija u Hrvatskoj. I onda bi bili kudikamo konkurentniji. Ja? Ne znam koliko imamo vremena, ja ću vam još probati malo. Mi smo pokušali kao Spačva unutar ovdje kod nas u Slavoniji malo, čak smo išli na varijantu da mi investiramo u sustave grijanja kroz nekakve dugoročne ugovore sa školama. Nabavili smo i cisternu za prijevoz peleta kako bi s jedne strane mi kao firma imali naravno koristi, jer bi imali tržište, a s druge strane kako bi se naše institucije grijale s tim. I tu je bilo jako malo sluha. Jer uzmite, mislim sad je lož ulje pojeftinilo, ali prije, u to vrijeme kad smo govorili prije prošle godine i prije, vam je otprilike grijanje na lož ulje duplo skuplje nego na pelet. I onda s jedne strane, mi kad proizvodimo pelet, istina uložimo nešto energije od drvnog ostatka koji postoji, od sirovine koja raste ovdje i zapošljavamo ljude, plaćamo poreze i znači sve što tu prodamo mi u principu nadogradimo naš sustav. Ako Spačva ili neka druga firma proizvede pelet i na tom zaradi isplati radniku plaću, to se ide u kružnu ekonomiju gdje se okreće novac ovdje. Kad kupite plin ili uvezete lož ulje, vi ste jednostavno sve onu i zaradu i rad i poreze i sve ste dali nekom Rusu ili Ukrajincu. Dobro, hvala za sada. Idemo evo sad na našega kolegu iz Slovenije, Zavod za gozdove Republike Slovenije, kolega Jože Mori, ja vas još jedanputa pozdravljam. Vi pričate na slovenski ili već na nekom drugom jeziku, dobro ćemo se razumjeti. Evo, mene interesira, Slovenija je jedna od najšumovitijih zemalja u Europi. Uz Finsku, mislim Švedsku, vi imate negdje 58-60% šumovitost, možda i više, ovisno sad kak se na izvor našao. Kakva je situacija sa zaštićenim područjima u šumama Republike Slovenije? Najprije dobar dan svima iz Bijele i prvi put ove godine iz Snežne Ljubljane. Ja ću pokušati da pričam na hrvatskom jer je to dobra prilika za vježbanje, već dugo nisam. I ako nešto nije razumljivo, ako ne pričam dobro, onda me molim ispravite. Još ako idemo sad na zaštitu na području u Sloveniji, Slovenija kao cijela država površina je oko 2 milijuna hektara. Šume predstavljaju jedan dobar, nešto više nego milijun hektara i to je sad aktualna procent je 58, nešto više. I u Sloveniji imamo već decenijama zaštitenih 170 šumskih rezervata na površini 9500 hektara i 14 ostataka prašuma na male površine od 800 hektara. I 2004. godine, 1. maja, kada se Slovenija pridružila Europskoj uniji, istog dana je stupila u veljavu Natura u Sloveniji. I to čak na 38% sve površine, cjelokupne površine Slovenije, kao što je bilo viđeno i na Zdenkotovem grafu na slajdu, prvi smo po procentu površine u našoj državi. Od toga, u toj naturi 70% svih šuma u Sloveniji je uključeno u naturu i to znači oko pola milijuna hektara, što znači da je praktično pola svih šuma u Sloveniji uključeno u naturu. Ja lično sam sudjelovao na par okruglim stolovima kad se ta natura uvajala u Sloveniji i bilo je rečeno da će to biti samo očuvanje tradicionalnog gospodarenja,
da neće biti neke strašne rigorozne mjere, ali brzo poslije toga se iskazalo da su te mjere rigoroznije, puno rigoroznije nego što smo očekivali, naročito na području šumarstva. Prvo se to počelo kazati na održavanje i izgradnje šumskih puteva. Tu je bilo najviše otpora sa čuvarima prirode i to, i isto državnih organa koji se bave na ministarstvo za prirodu. Isto tako šumarstvo nije dobilo ništa nadoknade za to u prvim godinama. I procenat površine se čak povećala, za koji procenat u tim godinama i tako. Tako da imamo, ja mislim, slične probleme nego ih imate vi u Hrvatskoj. Isto tako, puno toga bi se rado zaštitilo i rigoroznije nego što je. Tako da trudimo se ali poslije nekoliko godina nešto smo uspjeli postići na tom području. Samo malo, ja bih isto iskoristio još jednom priliku da pokušate našim kolegama u Hrvatskoj reći da li šumsko-gospodarski planovi predstavljaju ujedno i planove upravljanja zaštićenim područjima. Jer kad sam malo ja se dublje probao udubiti u tu problematiku nature, gledajte, planovi upravljanja nisu propisani uredbom o staništima, nego se tamo navodi da je to jedan dobar alat, da nam može, ne znam ja, pomognuti kod očuvanja nekih posebnosti i slično. Ja osobno isto mislim da je to dobro, ali daj mi recite kako to kod vas u Sloveniji funkcionira. Planovi upravljanja sa naturom su integrirani u šumsko-gospodarske planove, to jest od samog početka. Prvi razlog bio je to da je to racionalno, da se ne podvajaju planovi, da nemamo da ne nacrtuju dvije organizacije, dvojni ljudi. Ali postupak je takav da mi moramo po pripremi ovih naših planova šumsko-gospodarskih moramo poštovati smjernice koje nam za svak šumsko-gospodarski plan za jedinicu dade Zavod za očuvanje prirode. I to se mora integrirati u te šumsko-gospodarske planove. Ja lično mislim da to nije loša varijanta, jer tu se može što i neutralizirati sa našim planom i nije nešto posebno taj plan za upravljanje nature, nego je integriran u šumsko-gospodarski plan. Hvala vam za sada, kolega Mori, ali evo sad imamo još neki tu naših kolega, pa ja ću možda početi sa kolegom Goranom Gregurovićem iz ministarstva našeg resornog, pa te molim, Goran, da se uključiš. Prateći danas izlaganje kolege Jure Čavlovića, on navodi da 46% šuma je u natura područjima. Da li vi znate jesu li tu nacionalni parkovi prirode? Pogotovo što po Naturi 2000 nacionalni parkovi ne bi trebali biti uključeni u to. Nažalost, moram reći, nemam točnu informaciju. Nemate točnu informaciju, dobro. U svakom slučaju možemo komentirati da su brojke ili postoci šuma pod režimom Natura 2000 i NKS-om bez ili sa nacionalnim parkovima i drugim objektima visoke razine zaštite iznimno veliki. Dobro. Onda recimo, znači vi ste ovdje predstavnik našega resornog ministarstva gdje se i ova naša grana šumarstvo nalazi. I sad prema nacionalnoj inventarizaciji šuma ili inventuri šuma profesor Čalović i njegova ekipa su utvrdili 14 kubika mrtve drvne tvari ili organske tvari. I sad recimo na temelju kojih istraživanja se opet propisuje još novih 15 kubika mrtve tvari? Ili je to samo tako izrukavano, što bi se reklo? Evo, mogu reći samo načelno neke stvari. Po mojim saznanjima, barem u moje ruke, nije
dotakla rasprava pri donošenju pravilnika iz Ministarstva zaštite okoliša, tako da ne mogu to komentirati. Kao državni službenik i građanin ove države koju neizmjerno volim, mogu reći načelno da svaki akt, zakonski ili podzakonski, koji rezultira posljedicama, o čemu ovdje raspravljamo, depopulacije, gospodarskog podrivanja ili gospodarskog nepružanja, nerazvijanja potencijala gospodarskog i svih ovih negativnosti uzrokovane bilo kojim partikularnim potrebama, bilo koje drugih grana privrednih, da apsolutno nisu prihvatljiva i da ih treba ili odbaciti ili nanovo raditi. To je načelno. Vezano ovo što ste pisali o kubicima drvne mase koje se moraju ostavljati, mogu reći s obzirom, mogu komentirati nešto iz Europske unije na koji se svi pozivamo. Pa evo, imam jedan dokument koji su proslijedili za informaciju naši kolege iz Njemačkog ministarstva za prehranu i poljoprivredu, naši kolege šumari, u kojem su proslijedili jednu studiju, to je Savezni institut za međunarodnu šumarsku politiku i šumarsku ekonomiju iz Thünen institut, u kome su znanstveno elaborirali ne samo za Njemačku, već i za sve države članice EU-a neke projekcije do 2050. godine koje kazuju da se implementacijom EU strategije o bioraznolikosti i njihovih ciljeva predviđa se samo za Njemačku do 2050. 31% smanjenje dostupne drvne mase na tržištu, a na razini EU-a tržišta 42% do 2050. To su, velim, ogromne brojke, neću komentirati, ali postoje dostupni podaci da sudionici zainteresirani malo vidjeti tu studiju koje su dane i projekcije naravno i za Hrvatsku, čak i za drvnu industriju i za mnoge kategorije unutar toga. Naravno, velim, samo ću ponoviti, ne ulazeći, ne je bilo niti kolegijalno, velim, i velim, s te razine kao državnog službenika komentirati akte drugog ministarstva ili države, ali velim, ponovit ću da sve glavne premise o kojim ovdje gospodarimo, o kojim ovdje pričamo, koje proizlazi iz EU i nacionalne legislative, temeljene su na potrebnom, odnosno održivom gospodarenju šumama. I velim, kao šumari, kao stručnjaci i ljudi dobre volje, apsolutno stojim iza i naše, velim, ministarstvo iza tih premisa koje su izražene i kroz dokumente, kroz akte na nacionalnoj razini Zakona o šumama. Na još višoj razini Ustava Republike Hrvatske prepoznate su šume kao nacionalno blago i izvor osobitog interesa i zaštite, sve na premisama održivog potrebnog gospodarenja šumama. Evo, ja ti se zahvaljujem za sada, Gorane, stvarno si državni službenik i očekali smo od tebe takav odgovor ili možda i nismo očekivali, ali ja bih samo htio reći da još jedan naglašavam da nije bilo rasprave, kvalitetne rasprave, jer kad se čita EU direktiva o Naturi 2000, svagdje se naglašava rasprava sa dosadašnjim korisnicima, sa društvenim zajednicama i slično. Ja takvu raspravu nisam vidio kad se kod nas donose takve mjere. Druga stvar, ja gledam sad kroz prozor, ne znam gdje vi gledate, pada snijeg. Izdat je meteo alarm da će biti ledena kiša. Da će ledena kiša čuda napraviti u našim šumama. Da li će neko izračunati koliko će biti mrtve organske tvari na tlu? Mislim da ono što sam ja rekao, da naši kolege koji propisuju takve zakone, ima i naših šumara koji su sada na nekim odgovornim funkcijama
u našim ministarstvima i tim resorima koji se bave s tim, zaboravili su svoju osnovnu struku. Znači ja sam naglasio da mi radimo sa šumskim ekosustavima koji žive. Tu se svakodnevno dešavaju odumiranja, izvale, vjetroizvale i slično. To je nešto što se ne evidentira. Mi sad pričamo o 14 kubika koja je nacionalna inventarizacija pokazala. Što će biti sutra ili možda za 10 dana kad padne još tog više snijega. Tako da mislim da to nije dobro, da se nešto propisuje. Jer opet velim, radimo sa živim organizmom. Šuma je živi organizam. Evo, izvoli Gorane. Ispričavam se na smetnji. Evo, zabravio sam samo reći vezano na ove silne kubike propisane. Znači, ovo je ministarstvo, odnosno uprava, uputilo dopis Europskoj komisiji vezano i na današnju problematiku i aktualno vezano na programiranje šumarskih mjera za iduće programsko razdoblje. I Europska komisija nas je obavijestila da vezano na ostavljanje određenog broja kubika u odnosu na direktivu o pticama i vodama, po njima znanim informacijama, a vjerujem da investitori, financijeri EU programa znaju kome prosljeđuju novce za implementaciju, od 12 država članica koje primjenjuju neke od mjera oblika Natura payments, odnosno kompenzacija za ograničenja u gospodarenju šuma, znači 12 država primjenjuje 19 različitih programa ruralnog razvoja. Samo jedna digresija, Njemačka je prijavila i neke druge države programe ruralnog razvoja na razini saveza država. Mi samo imamo jednu nacionalnu. Uglavnom, Europskoj komisiji nije poznat ni jedan slučaj legislativni, kakav god drugi hoćete, u kojem je drvna masa, propisano ostavljanje suhog drva po hektaru ili po vrsti ili zaštićene flore i faune. Znači, mi smo izgleda, u žargonu bi rekli, veći katolici od pape. Rekli bi po... To ništa nije novo, kad gledamo i neki... Nema Evropi koliko od nas. Evo. Dobro, Gorane, hvala. Još ćemo se mi vratiti tebi. Ja se nadam da se kolega Žagar neće ljuti. Ti si ipak najmlađi Krešo, koliko se meni čini, koliko ja znam kad si studirao. Evo, ja ću postaviti pitanje našem Zdenku Bogoviću, pa te molim, Zdenko, da se uključiš. Svjedoci smo činjenice da je za većinu radova investicija koje se planiraju zaštićenim područjem prirode potrebno ishoditi ocjene prihvatljivosti, studije utjecaja. Što je prema vašem mišljenju izostavljeno u postupku donošenja prijedloga ekološke mreže, odnosno Natura 2000 područja? Izvolite, kolega Bogović. Hvala, profesore. Smatram da je osnovna stvar izostavljena kod pokretanja procedure Natura 2000 prije 10 godina ili još prije, u smislu da niko nije uzeo u obzir šumski ekosustav u računicu. Znači, šuma je uzeta zdravo za gotovo, što znači da nikakva analiza nije izvršena sa strane odgovornih koji su trebali to prvo napraviti, a komisija to je naglasila da treba napraviti analizu utjecaja primjene Nature u šumarski sektor. Što znači, mi smo uzeli zdravo za gotovo naše šume, a pretpostavili smo onda jednu pticu, jednog insekta. Niko ne računa na hrast, niko ne računa na šumski ekosustav, iz čega proizlazi taj fond svega i ta ograničenja. Što znači, osnovnu stvar nismo napravili u ovoj državi, a ta osnovna stvar je trebala pokazati da li ta implementacija u smislu gospodarstva, u smislu stanovništva ima pozitivan ili negativan utjecaj. Nažalost, neki od nas su dali za pravo, pa smo uzeli to i računati, evo, nikad nije kasno, nadam se, i dajemo neke osnovne postavke koliko mi pridonosimo bioraznolikosti Evropske unije i nadam se da će to biti poticaj za neku bolju i širu raspravu, pogotovo sa znanstvenu zajednicu, jer uopće nije sporno da implementacija Nature 2000 za šumarstvo je u negativnom
dijelu, što znači da neko treba sve to skupa pokriti u smislu financija, što je prvo, a Europa taj dio pokriva jer je ona predvidjela da to postoji. Živimo gdje živimo, mnogi to nisu uopće računali, jer to je u neki način populizam bio i bitno je bio ulazak u Europsku uniju, ali smatram da je sve dinamično, kao što profesor kaže, šuma stalno radi, a ona je dinamična, nema tu statike, tako da i ovo nije sveto pismo i s jedan kvalitetni zajednički rad i zaštite okoliša, to je prirode, i nas svi u sektoru šumarstva možemo napraviti korekciju i da mi normalno nastavimo živjeti od šumarstva. Hvala. Kolega Bogoviću, evo sad već kad smo još kod vas, ja sam profesor uzgajanja i osnivanja šuma. Ja sam danas iz ovih vaših referata vidio, jeste vi naveli, ne samo vi, nego kolega Čalović i neki drugi, neke probleme. Ja mislim da se to može riješiti, da to naša struka bez problema. Čak to je ono samo različiti pristup, kako mi to gledamo, kako gleda kak se zove, zakonodavac. Ali da li imate vi osjećaj da se, kak se zove kod nas, kad se veli mrtvo drvo i ne znam, neka gljiva saprofitska ili ne znam ja, neka mahovina ili neki drugi insekat ili čak i ptica, da one sve zahtijevaju pojedinačno. Ja opet tvrdim da na jednom stablu, starom stablu hrasta, može biti i strizibuba, može biti i taj djetlić i može biti puno toga. Da li mislite da to jednostavno bi morali raščlaniti, da bi to morali pričati, organizirati ovakve skupove, tražiti, jer jednostavno imam osjećaj da se mi ne razumimo. Meni je ovo, kak se zove, ne znam, 30% iznad 30 cm. Pa to su najosnovnija pravila koja mi učimo studente u prebornoj šumi. Znači, da bi neka šuma bila normalna, mora to imati. Zašto je to sad problem? Zašto mislite? Pa mislim da je samo bit komunikacije u konačnici. Evo, to je stvar, mi apsolutno ne moramo, ovo ispada da možda pričamo sami sebi, mislim da će ovaj skup imati ipak neki pozitivan efekt i na drugu stranu ili druge strane od donosioce odluka. Uopće nije sporno da je to kompleksna stvar, a uopće se stvari ne mogu na taj način postaviti, jer kažem, neko si je dao za pravo da izdvaja iz tog šumskog ekosustava samo jedan dio, a na taj način u biti ugrožava šumski ekosustav. To je vrlo jednostavan odgovor, znači komunikacija i puno razgovora. Evo, potičem sve nas da ovo samo bude početak jedne dobre suradnje i korektiva za budućnost u zaštiti prirode. Hvala za sada. Evo sada kolega Krešimir Žagar, Hrvatske šume, trgovačko društvo. Kolega Žagar, vi gospodarite sa 70% šuma ili šumskih površina, znači manje više sa svim državnim šumama, osim nekih drugih institucija. I gledajte, morate raditi programe gospodarenja. Mi čim nemamo program gospodarenja, mi ne možemo ništa raditi u šumi. Sad dobivate nove uvjete, morate uklopiti ove programe upravljanja. Sad me interesira da li vi kao Hrvatske šume ste ekipirani za sad novi vid taj posla, da li će to produžiti vama izradu tih programa gospodarenja i normalno onda sve vezano sa tim. Gledajte, mi imamo takozvane te godišnje planove, ali sve to otežava. Jeste se pripremili za to što sad se očekuje od vas? Evo, zahvaljujem, nadam se da se dobro čujemo. Čujemo se. Pripremljeni jesmo dobro. Evo, pozorno sam slušao i predavanja koje su bila od 10 sati, ali pozorno sam slušao i paneliste. U puno toga smo se našli, naravno, mi kao Hrvatske šume, kao javni šumoposjednik, odnosno trgovačko društvo u 100% vlasništvu države. Evo i sami ste rekli, gospodarimo sa ne 70, nego i 76% praktički šuma u Republici Hrvatskoj, znači ostalo 24% su šume privatnih šumoposjednika i rekli smo drugih institucija. Znači ogromna površina, ogromna odgovornost, samim time i utjecaj ovih mjera, ograničenja, Natura 2000 je puno veći i jači znači na državnim šumama. Naravno, mi gospodarimo, nismo vlasnici, gospodarimo tim šumama i možemo na neki način drugčije to sve skupa promatrati možda kao privatni šumovlasnici koji gledaju to čisto i kao svoje vlasništvo. Država je vlasnik, država nam propisuje, ali evo nekada se dogodi da i država propusti neke stvari koje onda direktno utječu na, možemo reći, vlastito bogatstvo, odnosno imovinu. Takav je čini nam se slučaj i sa Naturom 2000, upravo što je rekao gospodin Bogović, nije bilo uzeto u obzir znači sve što se tiče primjene Nature 2000 u Republici Hrvatskoj. Osim toga, evo i rasprava koja nije provedena, praktički koja bi dovela do toga da se nije uzelo u obzir sve, nije također provedena
u onom smislu kako je trebala biti. Tako da smo u situaciji u kojoj jesmo. Evo da odgovorim na pitanje što se tiče samih programa šumsko-gospodarskih planova, programa gospodarenja, odnosno osnova gospodarenja. Mi jesmo spremni, imamo svoju službu za uređivanje šuma. Evo vjerujem da i mnogi kolege slušaju i danas ovdje i mogli bi čak i više o tome reći. Služba za uređivanje i odjeli za uređivanje, kolege, znači taksatori, samostalni taksatori 2, njihovi pomoćnici na podružnicama, oni praktički koji inače pripremaju sve parametre za revizije osnova i za novih osnova gospodarenja, su upoznati i izrađuju i planove upravljanja. Znači imamo mogućnost kao i kolege u Sloveniji da su nam naši šumsko-gospodarski planovi ujedno i planovi upravljanja ako se odnose na područje ekološke mreže Natura 2000. Tu nam je jedna, ajde recimo, sretna okolnost, evo, da možemo praktički poslove uređivanja koje su praktički do sada bili financirani iz vlastitih sredstava, možemo financirati iz sredstava Europske unije. Zato smo i pripremili projekt Eco-Manager, znači upravo financiranje radova izrađivanja planova upravljanja. Nažalost, evo, financiranje još nije počelo, odnosno, evo, ne znam kad će krenuti. Još 2017. godine se počelo raditi na tom projektu, 2018. godine je trebao biti raspisan i natječaj, Republika Hrvatska je trebala povući sredstva koja bi onda praktički mi kroz taj natječaj i projekt sebi financirali te radove. Radi se o ogromnim sredstvima, radi se o 30 do 35 milijuna kuna godišnje, odnosno u razdoblju u kojem smo planirali ta sredstva iskoristiti petogodišnjem, to je bilo otprilike 150-160 milijuna kuna, znači ogroman iznos za Hrvatske šume, ali praktički iznos jedne ili dvostruke godišnje dobiti. Evo, nažalost, zbog stalno nekakvih problema u samom projektu, na koji način će se priznavati ti troškovi i ljudi koji će raditi na planovima upravljanja, došlo je do nekakvog odugovlačenja, ali nikako se nije raspisao natječaj i došli smo do 2020. godine, znači gdje su praktički sredstva stopirana, financiranja novih projekata, raspisivanja novih natječaja zbog naravno spašavanja ekonomije i gospodarstva usred COVID-19 i evo, nažalost, koliko znamo, trenutno Eco-Manager je stopiran i neće se kao takav ni provoditi. Znači, mi ove radove koje radimo za planove upravljanja za potrebe Natura 2000 ćemo sada nominirati na projekte, evo, koji će biti financirani iz fonda spašavanja, da tako kažem, ekonomije i evo, vjerujem da ćemo iz tog fonda uspjeti, barem ove troškove koje ćemo nadalje imati, a ovo što smo imali u 2018. 2019. godini i u ovoj 2020. praktički možemo zaboraviti, odnosno ostaje na trošak Hrvatskih šuma. Hvala, Krešo. Ja sam mislio jedno od pitanja svojih postaviti upravo i trošenje dosadašnjih novaca koja su predviđene u Europskoj uniji za šumarstvo, pa onda 2007. 2013. 5,7 milijardi, onda ona famozna uredba 1305 iz 2013. 8,2 milijardi, jel? I sad ispada da mi od toga ništa nismo dobili, jel? Možda bi to bilo pitanje za našu saborsku zastupnicu, gospođu Marijanu Petir, jel? I sada opet ovi novi problemi koje ste vi naveli, znači puno je novaca u igri, ali ja nisam vidio da je nešto došlo u šumarsku struku. Dobro, došlo su sredstva konverzije, znači program mjera ruralnog razvoja obilato se koristi. Bilo je jedno pitanje u onim anketama, da li su dovoljno iskorištena sredstva. Mislim da nisu dovoljno, znači mogla su se i više. Konkretno, evo, konverzije su se mogle i nešto više iskoristiti, evo, završava obračunsko razdoblje. Prolongirani natječaj do 31.12. znači još se mogu javiti privatni šumoposjednici i mi kao javni šumoposjednik, znači za sredstva. Mi smo pripremili 40 milijuna kuna, znači za 2020. godinu. Namjeravamo to znači prijaviti do kraja godine. Evo, zajedno sa 2019. 2018. znači radi se o nekih 100 milijuna kuna koje smo iskoristili za radove konverzija i radovi izgradnje šumske infrastrukture. Evo, sada nam je upravo pri kraju izgradnja ceste na području uprave šuma Gospić, to je sad već druga cesta koju financiramo, znači ponovo iz mjera ruralnog razvoja, iz mjere 433, tako da, evo, sredstva postoje. Tu mi je žao što se nije moglo prijaviti više od jednog projekta godišnje, jer šumska infrastruktura nam je u određenim područjima vrlo oskudna, znači otvorenost bi trebala biti veća, pogotovo mislim tu na Liku, Kordun i neka, evo, deprivirana područja Republike Hrvatske. Ali evo, nismo mogli više prijavljivati, iskoristili smo maksimalno, to je tih 1 milijuna eura godišnje. I tu su nastavni projekti, Natura Vita, tu je projekt Fearless Velebit, znači gdje kroz razminiranje dolaze i radovi konverzije, znači zamjene autohtonim vrstama, pošumljavanja,
protupožarne mjere, evo, znači, a to su ogromni projekti vrijednosti 350 milijuna kuna Natura Vita i 260 milijuna kuna Fearless Velebit, a pripremamo i sljedeće takve projekte kao što je Karlovac Karst. Dobro, hvala Krešo. Evo, ja bih se opet zamolio kolegu Šterca da se uključi, evo da njemu postavimo sljedeće pitanje. Ja sam Ličanin i normalno da ću iskoristiti ovaj trenutak i promociju svoga kraja, ali ne samo Liku, nego i Gorski kotar kao naša dva najšumovitija područja. Brojni nacionalni parkovi, parkovi prirode se nalaze tamo. Ujedno su to i područja sa najslabijom naseljenosti. Osnovna djelatnost tih područja je šumarstvo i djelatnosti vezane za šumarstvo, znači drvno-prerađivačka djelatnost. Ako sad stavimo određene zabrane, smanjimo pristup, čuli smo kolegu Gorana da se to na nivou Europe predviđa neki 30 do 40% smanjenja. Znači smanjit ćemo gospodarsku aktivnost. Šta će to se desiti? Da li će to utjecati na te demografske promjene? Kolega Šterc, uključite samo mikrofon. Evo, može sad. Čujemo se. Tako, ovo što ja čujem, a slušam to već godinama, ako mi mislimo zapravo da ćemo na fondovskim konceptima, između ostalog, podići gospodarstvo, i financije i demografsku problematiku u Hrvatskoj, ja bih rekao da je to politička iluzija. Dakle, ako se mi ne usmjerimo na naše potencijale koji su vezani za potencijale prostora o kojima vi spominjete kroz šumsku infrastrukturu i tako dalje, i društvene, dakle, gdje ja spominjem tu ljudsku populaciju, dakle, mi nećemo nikakav iskorak. Meni naprosto nije jasno kako je moguće da svi prostori, sve djelatnosti i sve obitelji iste porezne stope imaju isti porezni pristup. Dakle, potpuno je jasno, vi se sjećate područja posebne državne skrbi, sjećate se brdsko-planinskih područja, sjećate se otočnih područja i tako dalje. To su bili zakoni koji su između ostalog predlagani i donošeni još u ono vrijeme kad sam ja bio u sustavu, jer se između ostalog smatralo da su ta područja posebni hrvatski potencijali i da se prema njima mora pristupiti sasvim drugačije. Dakle, nama je potpuno jasno da Lika nestaje, da nestaje Slavonija i tako dalje. Neću sad spominjati uopće parametre vezane za depopulaciju tih prostora, ali postavlja se pitanje, ko će uopće obavljati ove djelatnosti o kojima mi govorimo u tim prostorima, s obzirom da stanovništvo, uglavnom mlado odlazi, stari i tako dalje, prirodni pad je prisutan i svi ostali negativni demografski parametri. Dakle, mi moramo shvatiti u svim segmentima da je između ostalog svaki postupak koji je vezan za neki granski postupak mora i biti između ostalog usmjeren i na, ja bih rekao, revitalizaciju, i to naravno ljudske populacije. Dakle, ne samo revitalizaciju šumskog i ostalog fonda. Međutim, mi to nismo shvatili i mi dalje kao država imamo pristup da ćemo fondovskim zapravo, ja bih rekao, sredstvima riješiti ovu situaciju u Hrvatskoj. Umjesto da zapravo potičemo i to kroz porezni sustav djelatnosti, kao što je u vašoj Lici, koje se temelje na bogatstvu ličkog prostora. Dakle, mi to još nismo taj model prihvatili i s obzirom da nam vrijeme prolazi, da se u tom vremenu javljaju i krize, kao što je ova virusna kriza, stvari će se još više pogoršavati i mi zapravo ćemo izgubiti u pojedinim prostorima, pa između ostalog i u vašem ličkom prostoru, izgubit ćemo onaj potencijal ljudski koji održava funkcije tog prostora. Dakle, mi te funkcije prostora nećemo održavati i osim toga čak i vezano za zaštićena područja, dakle, postavlja se pitanje za koju se to populaciju, štite područje i tako dalje, Iako se može, kroz turističke migracije dohvatiti populacija koja je bila izvan Hrvatske zainteresirana za to, ali taj koncept, gdje se smatra da će se fondovskim rješenjima sve riješiti, i da će između ostalog kroz imigraciju se riješiti pitanje radne snage. Dakle, ono što nedostaje danas Lici, kad ste spomenuli već vašu regiju, između ostalog je i radna snaga. A dohvat radne snage se ne radi isključivo kroz imigraciju stanovništva, nego i kroz, recimo, planiranje radne snage kroz klasičnu populacijsku politiku, što mi ne činimo. Dakle, stvari su poprilično ozbiljne, čak bih rekao puno su ozbiljnije prema statističkim parametrima nego što ja izgovaram. Samo je pitanje svijesti, da li ćemo mi shvatiti da pred našim očima zapravo nestaje hrvatska budućnost. Evo ovako, dosta to loše izgleda što ste vi rekli, jel? Možda kak se zove, da ste i prave podatke iznosili ili brojčane, bilo bi to još i gore. Ali evo sad bi ja ponovo pozvao našega kolegu Josipa Feletara
drvna industrija Spačva. Evo, što vi velite? Vi ste predsjednik najveće drvne industrije u Hrvatskoj ili jedna od najvećih. Vodite klaster Slavonski hrast koji je opet kako se zove, jedan od ponajvećih. Vi se nalazite u srcu Slavonije, možda se sad koncentriramo na vašu županiju Vukovarsko-srijemsku. Tu je poznata ili svjetski poznata Spačva, 40.000 hektara hrastovih šuma. Čitao sam isto neke podatke, ali to je sad nebitno. 1200 ljudi radi u drvnoj industriji, 800 je zaposlenih u šumarstvu, sigurno da tu ima puno prostora još za nova zapošljenja ili možda brojevi nisu apsolutno točni. Čuli ste 30 do 40% smanjenje dostupnosti sirovine. Šta to znači za vas? Da vi znate te podatke, se pripremate za to? Evo, recite nam nešto. Nešto sam čuo, iskreno, mi se baš u drvnoj industriji ne pripremamo oko toga i čisto nam zvuči malo nevjerovatno. 1200 zaposlenih je u našoj županiji u drvnom sektoru. Mi mislimo da to može biti duplo više od toga. Otprilike skoro polovica sirovine se ne preradi u našoj županiji i smatram da još uvijek u drvnom sektoru završava dosta proizvoda kao poluproizvodi vani, gdje se prerađuju u finalne proizvode više dodane vrijednosti. Smatram da tu ima jako puno prostora. Mi smo u našem klasteru i u našoj županiji, Spačva je najveći firma u drvnoj industriji u klasteru, znači od 1200, 860 je zaposlenih u Spačvi. I mislimo da tu kroz stupanj finalizacije i naravno uz investiciju u tehnologiju na neki način smanjujete radnike, ali kroz viši stupanj finalizacije zapošljavate i naš cilj bi bio kad bi uspjeli zadržati taj broj radnika, kad bi mogli još značajno povećati prihode u finalizaciji. I mislim da tu je dosta velik prostor. Mi smo, ja bih rekao, možda malo sebični, jer smatramo da sirovina koja raste na ovom području i hrast, ovaj zlatni koji od 120 do 150 godina raste i zauzima prostore gdje živimo mi u Slavoniji, smatramo da koristi od tog hrasta trebamo imati mi koji tu živimo. Ako Dalmatinci i Istrijani imaju najviše koristi od mora, logično da od slavonskog hrasta treba imati Slavonci. Mi imamo poljoprivredu i šume, ništa drugo. Demografska slika nam je, mogu reći, katastrofalna, slobodno. Ljudi se masovno iseljavaju, a ležimo na prirodnom bogatstvu i šume i poljoprivrede. I iz tog razloga mi još uvijek borimo se za sirovinu i malo na neki način se nadamo da to sad kad bi sirovinu uzeli ovdje, to je sigurno možda ne 1200, ali 1100 radnika bi izgubilo posao. Tako da taj projekat sa smanjenjem etata i sirovine, mislim da bi jako pogubno utjecalo na Slavoniju i na našu županiju. Mi smo organizirali, uspjeli smo se dogovoriti Šumarski fakultet, da smo pokrenuli ovu jesen, imamo 44 upisnika. U Gradištu izgrađujemo drvno-tehnološki centar, sve kako bi naš struku i znanost približili sirovini i kako bi ovdje u Vinkovcima bio nekakav centar drvne industrije Hrvatske i kako bi uz spačvanski bazen koji je prepoznatljiv u Europi i u svijetu kao i kvalitetna sirovina izvozili proizvode finalne što veće dodane vrijednosti. Hvala gospodine Faletar. Ja mislim da će vas Šumarski fakultet i dalje podržavati. Ali opreza nikad dosta i gledajte, sve što se najavljivalo uvijek je dolazilo puno prije nego što smo mi to mogli očekivati. Pitanje za kolegu Mori iz Zavoda za gospodarstvo Republike Slovenije. Da li su u sklopu planova propisuju mjere očuvanja vrsta i stanišnih tipova, te da li su to mjere dobrovoljne i obavezujuće, s obzirom upravo na strukturu vlasništva koji se razlikuje Sloveniji od Hrvatske, imate 70-75% privatnih šuma. Kako to funkcionira kod vas? U Sloveniji još je samo 20%, nešto malo više nego 20% državnih šuma. Sve ove, kao što sam pre rekao, iz
ove smjernice za gospodarenje za naše nacrte dolaze iz Zavoda za očuvanje prirode i te smjernice su integrirane u šumsko-gospodarske nacrte i teško je reći da li je to obavezno, jer recimo prije se govorilo da kako je to kad imaš u državi katastrofe u šumama. Mi smo imali puno 2014. puno tih katastrofa, od leda do vetroloma, sad potkornjaci i tako. I teško je sada imati masu, recimo, kao mi isto imamo recimo 3% u bukovim šumama da mora biti ove mase ostavljene u šumi. I to je sad nemoguće da se izračuna da li je to tako. To bi moralo biti obavezujuće, ali niko ne zna to da izračuna. Naš vir za to su stalne plohe koje izrađujemo tokom pripreme nacrta, ali to se izrađuje 10% godišnje. I tako da nešto je, nešto nije. Sad je dobro to da se neke mjere koje se tiču specijalno nature, da se kriju i u privatnim šumama. I treba isto tako naglasiti da je većina nature u velikim kompleksima, šumskim kompleksima u državnom vlasništvu. Ako skoknemo preko granice iz Gorskog Tara, onda su najveće površine su u okolini Kočevja i onda zapadno u okolini Postojne. Tako da, kao što sam već prije kazao, najviše prepreka je to da za svaku građevinu, svaku šumsku prometnicu treba da imamo ocjenu prihvatljivosti, ali još se ne čuti to toliko na sječi samo ili na planu sječe, jer mi smo još uvijek u zaostatku sa sječom. Ako gledamo na prirast, u Sloveniji priraste oko 8 milijuna godišnje, mogli bi sjeći 6, možda i 7 milijuna, ali u Sloveniji se sjeća oko, sad kad imamo i potkornjaci, sve oko maksimalno 5 milijuna kubika. I tako, to još ne osjetimo, ali kao što smo već prije čuli da će se raspolaganje s lesom za drvnu industriju da će se smanjiti, onda ćemo mi pasti pod ta pritisak. I natura će biti jedan od dejavnika koji neće baš uticati pozitivno na gospodarenje u privatnim šumama. Kolega More, dajte mi recite, upravo zato što imate jako puno privatnih šuma, rekli ste sami da je najviše naturom obuhvaćene su državne šume, ja? A da li postoje u Sloveniji kompenzacijske mjere koje nadoknađuju recimo privatnim šumoposjednicima gubitak sirovine, novčanih sredstava i slično? Kako to funkcionira kod vas? Pa, prve godine do 2008, mi uveli smo, kao što sam rekao, već 2004. ali do 2017. nije bilo nikakvih nadoknada za to. Isto tako kao kod vas, sve nadoknade za naturu otišle su u poljoprivredni sektor. Jednostavno nije bilo novca. Možda su bili jedni posamečni projekti u područjima nature, u šumama da se nešto financiralo, ali više za održavanje projekta nego da bi šumovlasnik nešto dobio. Međutim, 2016. ustanovili smo, reorganizirali smo šumarstvo u državnim šumama i ustanovili državnu firmu Slovenski državni gozdovi, i u sklopu toga zakona o gospodarenju sa državnim šumama ustanovio se sklad koji se financira iz prihoda iz državnih šuma. To je sklad za
specijalno za mjere, izdvajanje mjera u Naturi 2000 za privatne šume. Tog novca sada je već 3 godine, mislim da je tog novca oko 750.000 eura. Financiraju se naročito mjere u specijalne mjere za naturu, isto tako i sve mjere za gajanje šuma na područjima nature u privatnim šumama. Tako da sad je nešto bolje, šumovlasnik je nešto dobio, recimo za tih mjera je puno od recimo specijalne mjere za naturu su očuvanje biotopa, prepuštanje na ravnom razvoju. U tom primjeru recimo šumovlasnik dobije plaćen ne baš visok nadoknadu za etat, izgubljen etat, onda za nacrtno puštanje stojeće biomase isto tako. I kao što sam rekao, i sve ili možda za sadnju plodonosnih drveta, ali dobije isto tako ako je u naturi isto za sve za uzgoj mlade šume. To su čisto šumarske mjere. Dobro, hvala kolega Jože Mor. Evo sad može jedno pitanje vezano za, vrlo slično pitanje za kolegu Gorana Gregurovića. Mjere očuvanja u šumama su obavezujuće jer donose šumsko-gospodarski planovi. Kako je u poljoprivredi? Da li su oni obavezni provoditi te mjere? Da li to ima razlike? Čuli smo od kolege iz Slovenije, isto se u poljoprivredi se sve moglo dobiti, sve se plaćalo. A? Šumarstvo čak i u Sloveniji, što me je iznenadilo neugodno. A kako je to kod nas? Da li kolege koji raspolažu s poljoprivrednim zemljištom moraju provoditi te mjere nature? Ne moraju provoditi. Zašto? Programa ruralnog razvoja, znači sektor poljoprivrede ima, ne možemo reći da su to nisu kompenzacije. Imaju određena direktna plaćanja za sve aktivnosti na poljoprivrednom zemljištu koje su izvan nacionalne legislative. One su na dragovoljnoj bazi, voluntary, takozvanoj. Tako da znači svakav dodatni rad u poljoprivredi koji naravno nije propisan zakonima u nadležnosti poljoprivrede se ima mogućnost korištenja tih instrumenata direktnih plaćanja. Šumarstvo nije u takvoj poziciji jer nama je kroz naše šumsko-gospodarske planove, odnosno kroz zakonsku legislativu, znači kad imate u ŠGP-ove ugrađene zapravo rješenja Ministarstva zaštite okoliša, to je obvezatno. I nažalost i za to obvezatno provođenje, barem u ovom aktualnom programskom razdoblju, šumarstvo nema instrumenata korištenja. Nema, kako bih rekao, nema otvorenih, aktivnih instrumenata korištenja, mada je, kako je kolega Bogović spomenuo prije u predavanjima, imamo mogućnost kroz uredbu 1305 Europske unije, imali smo mogućnost aktiviranja i tog. Nije sada opravdavam puno, velim, zašto država to nije uradila u ovom programskom razdoblju, ali jedan od zasigurno većih problema, odnosno uvjeta koje smo trebali zadovoljiti, je bilo što 2013. 12-13. Nisu još natura područja bila skroz regulirana, mapirana, nije se znao obuhvat niti procjene u kom smjeru i kako bi se eventualno te kompenzacije trebale razvijati. No, mogu vam reći, ako ostavimo po strani, velim, ovo aktualno razdoblje koje je programsko, koje je pri kraju, u pripremama za iduće programsko razdoblje, da je ovo ministarstvo i ova uprava intenzivno, velim, s najvažnijim dionicima šumarskog sektora, bili oni, velim, u
u području državnih šuma, privatnih šuma i uključili smo i našu i znanost i institut. Od toga znači najvažniji dionici šumarstva upravo rade u formi jedne radne skupine na radnom prijedlogu znači budućih mjera u sklopu strateškog plana poljoprivrede RH, znači ex-program ruralnog razvoja, kako bi, probali uvesti, osmisliti jedan institut kroz jednu mjeru kompenzacija za ograničenja u gospodarenju šumama. Moram napomenuti isto vezano na program ruralnog razvoja, samo smo naglasili taj fond, ali postoje još europskih fondova, odnosno instrumenata plaćanja koja na neki način kompenziraju ograničenja u šumama. To su Life Plus programi te plaćanja de minimis plaćanja do 200.000 eura. To su instrumenti za neke manje projekte, ali u svakom slučaju oni su u korištenju u EU, tako da bi ih mogli i mi koristiti. Dobro, hvala Gorane, mi smo malo isto već u vremenskom stisku. Pa evo da postavimo pitanje još uvaženom kolegi Krešimiru Žagaru, što mene recimo osobno interesira, a to je recimo, čuli smo ovo smanjenje drvne mase, ali i vaši višegodišnji ugovori sa našim drvnoprerađivačima. Druga stvar, mislim da je sada, ali ti me ispravi Krešo, 5% od prodane sirovine se daje lokalnoj samoupravi. Kako sve to nadoknaditi? Mislim, mi tu pričamo, ako su izračuni točni, ja mislim da je to kolega Bogović govorio o silnim 100 milijuna eura, recimo samo dole u Gorskom kotaru, u Lici, govorimo o nekih 9-10 milijuna kubika. Kako će se to sve nadoknaditi? Mislim, svjesni smo stalnih pritisaka lokalne samouprave da se čak i ta izdvajanja povećaju. To su značajni novci za male ličke ili gorsko-kotarske općine, oni od toga na kraju krajeva i žive. Šta će biti s tim? Kako ćete vi ispunjavati te ugovore? Imate li možda, će biti tužbi možda prema vama, jer su to višegodišnji ugovori? Dobro, postoje okvirni ugovori, godišnje se rade na temelju objave javnih natječaja, jedan takav je upravo sada u tijeku za iduću godinu, ali recimo postoje višegodišnji ugovori koji su čak na 14 godina ugovoreni za energetsko drvo, za naše energane. Kolega Bogović u svom izlaganju dotaknuo u principu sve što je možda i najvažnije za reći na cijelom ovom stručnom skupu. Spomenuo je znači i te izračune kompenzacijske mjere koje su potrebne da se smanji znači taj utjecaj na prihod, odnosno dobit konkretno njih kao šumoposjednika, odnosno nas kao Hrvatskih šuma, a to je vrh piramide. Evo, tu je gospodin Šterc, i nekoliko puta smo spomenuli, znači nije tu samo ta nekakva izgubljena dobit koja, evo, za Hrvatske šume čak bi možda moglo se reći, ta dobit nije izgubljena, ta drvna masa je ostala u šumi, ona tamo ima svoju vrijednost, ali ta zarobljena, kako kažem, drvna masa možda uništava stabilnost i higijenu sastojina, znači pitanje što bi se kasnije moglo događati. Evo i to otvara jedno pitanje. Druga stvar, u Hrvatskoj šume spomenuo sam djeluju na području cijele Republike Hrvatske, evo, na gotovo 2 milijuna hektara, od toga je 773.000 hektara pod Naturom 2000. Po nekakvom izračunu, evo, mi gubimo godišnje oko 42 milijuna eura na toj površini upravo zbog tih mjera, za što ćemo tražiti kompenzaciju. Ne gubimo znači samo ta sredstva, gubimo i mogućnost zbog evo tih 10-20% smanjene drvne mase koju ćemo kao etat posjeći u toj godini, gubimo mogućnost zapošljavanja ljudi, znači 8200 ljudi više neće biti potrebno u Hrvatskim šumama. Hrvatske šume svojim kapacitetima izvrše oko 50% otprilike sječe, oko 50% privlačenja, svega 10% prijevoza, znači sve ostalo rade poduzetnici koji žive na tim područjima gdje se ti radovi rade, znači doslovno od Dubrovnika do Iloka. Najveći problem upravo s poduzetnicima je baš Lika, Banija, Kordun, slabo naseljena mjesta. Treće, tu su i agencije znači, koje rade za nas povremeni posao nam nude. Znači uz poduzetnika koji stalno zapošljavaju ljude, imamo i te ljude koji povremeno nalaze posla u Hrvatskim šumama preko agencija, ali to su 1000 ljudi opet tijekom cijele godine, pogotovo nekim sezonskim masovnim poslovima. I onda tu na kraju naravno drvna industrija kao partner, praktički kao oplemenjuje to što šuma izlazi. Znači
problem je ogroman. Evo, kolega Štec je rekao, politički problem, populistički, demografski problem, kako god ga nazvali. Znači, najmanji je problem sama vrijednost koja će se kompenzirati, nadam se, evo, iz nekih kompenzacijskih mjera i nekakvih fondova iz Europske unije, ali kažem, puno veći je problem narušena stabilnost naših ekosustava, šuma onaki kakvi smo ih i doveli do toga da se kaže da evo na trećini, odnosno 40% hrvatskih šuma u državnom vlasništvu, da može biti Natura 2000, jer evo upravo tu treba sad zaštititi dalje tu zaštićenu vrstu, odnosno zaštićeni stanični tip. A na koji način smo doveli do toga da on može sad biti zaštićen po upravo normalnim gospodarenjem kako smo do sada radili. Pustite nas da i dalje tako radimo. Evo, to je onda kod nas Natura 2000. Evo, kažem, evo, to je nešto što se trebala provesti rasprave i što je trebalo uzeti u. Da, Krešo, ja ne znam jesi li ti možda ili Goran, ali evo da se osvrnete na još jedan institut kojega mi imamo u našem šumarstvu, na kojega smo posebno ponosni, a to je izdvajanje za opće korisne funkcije šuma. Sad kad gledamo zadnjih dana ove mjere nove koje su dovedene za sprječavanje širenja ili ublažavanja COVID-19, svi se bune na takozvane parafiskalne namete gdje se i taj naš OKFŠ svrstava. Ja nisam previše bio upućen u to, ali sam bio na nekim raspravama gdje, kak se zove, Europa ne dozvoljava duplo financiranje, znači iz dva izvora. Šta se dešava s tim OKFŠ-om? Bio sam sudionik zadnje izrade pravilnika o trošenju tih sredstava OKFŠ-a, gdje mi sada iz toga financiramo puno toga, samo ne ono što bi trebalo i što je bila ona jedna plemenita ideja kad se uvodio taj institut. Pa sada, ne znam, gro novaca ide u vatrogastvo, u razminiravanje i ko zna u što drugo. Kakva je situacija sa OKFŠ-om? Da li se tu preklapamo? Da li mislite da se to dobro troši ta sredstva ili bi trebali i dalje smanjiti? Neki čak predlažu da se to i ukine, da je to izrazito nešto nepovoljno za naše gospodarstvo. Na kojim smo sad stopi izdvajanja iz ukupnog prihoda? Izvoli, Krešo. Evo, ako mogu ja, normalno tu je kolega Goran koji također može to reći, ali što se tiče znači, Hrvatskih šuma, gledamo zapravo da je sada trenutno naziv tih sredstava, odnosno naknade, vrlo nezgodan, jer spomenju se i dalje OKFŠ kao opće korisne funkcije šume i sami ste rekli da zapravo veliki dio tih sredstava zapravo ne odlazi u šume. Znači, otprilike prikupljenih 250 milijuna kuna godišnje sada, evo, po stopi koja je bila 0,265, znači 265 promila u odnosu na prihod javnog subjekta, firme, trgovačkog društva u godini dana, s tim da oni koji imaju prihod manji od 3 milijuna kuna ne plaćaju, znači taj OKFŠ. Kad je krenuo OKFŠ početkom Hrvatskih šuma, znači ta naknada iznosa 0,07%, znači 7 promila, je bila u odnosu na prihod svih pravnih subjekata. Evo, nažalost, kažem, sad je to smanjeno i palo je na ukupno 250 milijuna kuna. 37% završi u Hrvatskim šumama, znači povlačimo ta sredstva situacijama za radove po zakonu o šumama i pravilniku, znači o raspodjeli sredstava, na koji način se ta sredstva mogu koristiti. Znači, svega 37%, jednostavno u ovoj godini, evo, to je 45 milijuna kuna, s obzirom na ipak nešto veću ukupna uplata, bit će i 60 milijuna, evo dobili smo upravo odobrenje da povećamo taj iznos. 12% pripada privatnim šumoposjednicima, opet kroz njihove projekte i aktivnosti. 1% je predviđen za znanstveno istraživački rad i to je 50%. Ostalih 50% pripada 30% razminiranju i 20% vatrogastvu. Znači, OKFŠ, naknada OKFŠ je zapravo 50% za razminiranje i za protupožarne aktivnosti, da li preventivne ili one baš za samo gašenje požara, a znači manje od 50% završava u šumama, što privatnim, što državnim. Znači, vrlo nezgodna situacija, taj iznos je vrlo mal, koristi se isključivo u mediteranskim podružnicama, znači uprava šuma Split, uprava šuma Gospić, Senj, Buzet i djelomično Delnice, onaj riječki dio, primorski. Znači, samo za radove na kršu gdje praktički nema gospodarskih šuma i šume ne mogu isfinancirati radove gospodarenja šumama, znači iz prihoda iz tih šuma. Ispada da Hrvatske šume, onda Slavonija, kontinent, gospodarske šume, znači evo oko Zagreba, Karlovca, Posavine, Podravine, financiraju zapravo održavanje šuma, odnosno šumskog zemljišta Mediterana, evo što se praktički OKFŠ-om bilo
popravilo. Znači, OKFŠ, svi smo nekako zajedno sudjelovali, svi pravni, kažem, subjekti u Republici Hrvatskoj su sudjelovali kroz tu naknadu i održavali taj krš koji je samo neodrživ. Evo, i taj model je bio prihvaćen i prepoznat i u Europskoj uniji. Evo, čak neke zemlje članice Europske unije su htjele prepisati taj model kad smo ga mi počeli na neki način rušiti i čak se ograđivati od njega, sve više ga smanjivati i kažem, to je sad... Dobro, Krešo, evo ja samo mogu reći da sam ja pričao sa tvorcem te, kak se zove, inicijative, a to je bio prvi ministar šumarstva u Republici Hrvatskoj, gospodin Ivan Tarnaj, koji mi je ispričao povijest, jer oni su htjeli iznaći model financiranja submediterana i Mediterana. Tako je to bilo zamišljeno, tad su oni i došli do toga 0,07% sa prvim ministrom financija, ali vidimo u što se to izrodilo. Ja bih možda sad dao priliku gospodinu Josipu Feletaru koji je iz realnog sektora. Kolega Josip, jel vama ovo izdvajanje za opće korisne funkcije šuma predstavlja neki problem? Da li vas to stvarno unazaduje, da li vam ne da vaše investicije? Evo, recite nam vi, samo ukratko. Vi imate više od 3 milijuna kuna, ali tako, prihod? Do 250 milijuna kuna. Evo vidite sad. Svaki znate kad mi u realnom sektoru uvijek gledamo kada svaki nekakav namet i nešto što morate izdvajati, a toga ima sa svih strana puno, onda pogotovo ako se borite i ako vam radnici imaju malu plaću, nam je sve problem. No, međutim, mislim da nije to tako veliko opterećenje i da to nije baš tako neizdrživo. Ono što bi ja malo samo volio konkretnije vidjeti to kad se vrati negdje, jer mi smatramo da od naše šume ovdje s Spačvanskog bazena poprilično se stvara značajan prihod i OKFŠ koji se plaća, da se to vrati nazad na ono područje odakle je krenulo, odakle je zauzeto. To je nekakav cilj. Imam osjećaj da je mi u principu od prihoda od mora ili negdje, znači najviše dijela toga se obnavljaju Gorski kotar, Lika i more, a mi ništa od naplate od turizma ne dobijemo u Slavoniji vezano za obnovu i šuma i gospodarstva ili nešto tako. Tako da, evo, nešto sam neodređeno odgovorio, ali da je nešto značajno neko opterećenje nije. Hvala lijepo. Evo sad na kraju još jedno pitanje našem današnjem organizatoru, a to je kolega Zdenko Bogović. Kolega Bogović, možda vi mnogi ni ne znate, ima je privatnu tvrtku koja se bavi izradom planovima gospodarenja. Isto tako, unutar te svoje firme imaju registriranu djelatnost, znači da se bave sa poslovima gospodarenja šumama, pa znam da upravljate, odnosno vaša firma upravlja sa jednim većim kompleksom šuma koje su privatizirane, to je bazen tamo Đurđenice, Slatine, na Papuku i slično. I sad nalazite na probleme kao sa dvije strane, znači kao firma koja izrađuje te planove gospodarenja, a isto tako i morate gospodariti sa nekim tim šumama. Kako to sve usklađujete? Šta vi mislite da bi trebalo napraviti da se to malo ubrza, olakša? Jer mislim da ovo sve samo stvara nama dodatne neke prepreke koje su nepotrebno po meni, jer opet mi nakon pola godine ili godinu dana dođemo do nekog suglasja. Evo pa probat ćemo s vama završiti, jer dobivam signale da smo već i mi ušli u prekoračenje. Što kraće, hvala lijepo, ja ću zato brzo pričati. Bijeli je dan, lijep je dan, fenomenalan događaj, hvala svima unaprijed. Samo ću reći da je Dalmacija doprinosi kroz svoje poslovne subjekte u OKFŠ i taj lokal patriotizam je pozitivan, ali naše sve kompanije ulažu u OKFŠ. Mislim, čisto radi javnosti. Druga stvar, 7 milijuna kuna je sad granica, ne 3 više. No, slažem se s vama. Glavni problem je nama kao ljudima koji implementiramo ovo na terenu, konfuzija. Znači, u izlaganjima kolege Morija i kolege iz Austrije vidi se totalno jedan drugi princip primjene natura. Znači, kod njih je to daleko iza nas. Mi smo odmakli gotovo, mislim da je ovaj projekt Natura možda u Hrvatskoj prvi u Europi da se počeo primjenjivati na terenu. Znači, mi imamo izvršno da moramo ići na teren i odraditi prema rješenju Ministarstva sada gospodarstva i održivog razvoja na način da zaboravimo sva naša znanja
u šumarstvu. Što znači, u jedan dokument suprotstavljamo dvije stvari. Znači, stavili smo uvjetno bioraznolikost i održivo gospodarenje šumama. NGOs ili ljudi koji su zaduženi za ovu stranu bioraznolikosti naprosto ne vide održivo gospodarenje, jer to ne ide. I sad kad vi primjenjujete ili provodite taj isti dokument, vi u dokumentu piše ne smiješ raditi i s druge strane trebaš obnavljati šumu. Znači, doveli smo, evo konkretno naš slučaj, jedna šuma oko 2500 hektara je izdvojena više iz gospodarenja zbog nemogućnosti primjene mjera, jer to je nemoguće sprovesti, jer mi bi praktički uvjetno rekli radili sami protiv sebe kao šumari sa onim spoznajama kojim smo naučeni. Što znači, ta šuma od 2500 hektara je izdvojena iz gospodarenja, jer vlasnik praktički nema ništa od te šume, nego samo obaveze i kaznene odredbe. U tom kompleksu radi ograničenja vam je uskrata od 12.000 kubika godišnje kao sirovinska baza koja je bila prije za onaj kraj, konkretno za područje Požege. To je jedan od primjera. Ako smijem, profesor, da smijem spomenuti i ovo u Gorskom kotaru, vašu šumu. Ne moju šumu, nego fakultetsku šumu. Fakultetsku šumu, ispričavam se. Evo, bilo bi lijepo da čovjek ima, ali nema. Ispričavam se svima. Znači, primjer gospodarske jedinice Belevine, to je negdje 280 hektara. Da bi mi mogli dobiti suglasnost na projekt, to jest na program za tu gospodarsku jedinicu, koja je ujedno i plan upravljanja, moramo apsolutno implementirati 3 stvari. Prvo, ovaj broj stabala preko 30 cm, što znači nema obnove, znači, a to je znanstvena šuma i zato je otišla u tu desnu stranu. S druge strane, moramo smanjiti intenzitet. Znači, intenzitet, on je direktna posljedica obnove. Znači, stanje šuma je tako da moramo djecu stvoriti. Bez tog ne ide. Treća stvar, imamo još 2 do 3 dodatne zapreke, a to su u kubicima na etatu. I kad to zbrojite, vi imate uskratu od svojih 30.000 kubika propisa za 10 godina idućih, uskratu od 8 do 12 kubika manje u tih 30. Znači, da bi taj projekt prošao, mi moramo sad prihvatiti da smanjimo etat za 10.000 kubika otprilike. Što znači, u svakom obrascu O3 ili u svakoj sastavni mora biti zavedeno 15 kubika, mora ostati drvne zalihe. Znači, vi računate etat, ali u obrascu kod doznake morate upisati, to jest morate prstenati stabla, jer smo sve to zakonski regulirali i to se onda prati. Zašto to još nije ušlo pa i u šumama i tako dalje? Zato što se nije još ekipirala druga strana u smislu financija, u smislu kadra, u smislu inspekcije. Ali to će biti unutar 2 do 3 godine, uopće nije sporno. Tako da reakcija će vjerojatno biti posljedična na ovo što smo danas izrekli u financijskom dijelu i ovome dijelu gubitka radnih mjesta. Kad se pokrene u šumama taj proces i kad počne drvna industrija dobivati, ajmo manje resursa u osnovu onoga što su dogovorili ili mogli imati do sada. Evo, ako sam pomogao. Evo, hvala kolegi Bogoviću. Ja ću zatvoriti ovu panel raspravu. Ja se zahvaljujem svima sudionicima. Kolega Šterc, vama još jedan hvala. Josipe, tebi isto puno hvala. Kolega Mori, puno vam hvala. Greguroviću hvala. Krešo, tebi hvala i da kako Zdenko, mi ćemo se čuti i poslije ovoga. Ja se nadam da smo pokušali odgovoriti na dio tih pitanja, dio tih problema. Meni još jedan taj žao što nemamo nekoga iz resornog ministarstva da čujemo njihove argumente zašto se to tako radi, ali se ja nadam da je ovaj današnji naš stručni skup pokrenuo neka pitanja. Vidim ovdje dole u dnu monitora da imamo 115 sudionika. Ja se nadam da neko sluša iz našeg resornog ministarstva. Opet velim na jedan taj po meni ružan naziv zaštitari, ništa oni nisu veći zaštitari, niti vole tu našu prirodu nego i mi. Ja sad predajem riječ kolegi Miljenku Županiću, ja se ispričavam eventualno za moju možda neku grešku, ne tako baš stručno vođenje, ali prvi put mi je pa se nadam da će drugi put biti bolje, ako bude prilike. Hvala vam lijepo svima. Hvala lijepa.
Zahvaljujem svim panelistima i moderatoru profesoru Oršaniću. A sada na kraju pozivam dekana Šumarskog fakulteta profesora Tibora Penteka da iznese zaključke. Hvala lijepo, Miljenko. Poštovane dame i gospodo, uvažene kolegice i kolege, evo još jednom vas nakon ove uistinu zanimljive i dobro vođene panel rasprave sve lijepo pozdravljam i dopustite mi da vam predstavim završne zaključke današnjeg stručnog skupa koji su proizašli iz prezentacija svih predavača, iz panel rasprave naših panelista i iz ankete, odnosno odgovora na pitanja na koja su sudionici skupa imali mogućnost odgovarati nakon svakoga predavanja. Evo redom zaključaka. Održivo i potrebno gospodarenje šumama u Republici Hrvatskoj temelji se na stručnom i odgovornom gospodarenju šumama i šumskim zemljištima. Takvim se gospodarenjem održava biološka raznolikost, stabilnost šumskog ekosustava i dostupnost drvne sirovine, te optimalno ispunjavanje ekološke, gospodarske i društvene funkcije šuma. Drugi zaključak kaže: implementacijom mjera zaštite prirode koje su propisane Zakonom o zaštiti prirode u šumsko-gospodarske planove postavljaju se ograničenja u gospodarenju šumama, što prekida normalno gospodarenje i obnovu šumskog ekosustava. Treći zaključak. Među osobito negativnim posljedicama ograničenja gospodarenja šumama koje nastaju provedbom Zakona o zaštiti prirode svakako je smanjenje dostupnosti drvne sirovine, zbog čega se smanjuje proizvodnja u šumarstvu i u drvnoj industriji, te broj radnih mjesta u ruralnim područjima. Zaključak broj 4. Uredba 1305/2013 Europske unije predviđa kompenzacijske mjere za vlasnike šuma zbog njihovih gubitaka, dok njome nisu obuhvaćeni povezani gubici u cijelom lancu vrijednosti u šumarstvu i sektorima koji se temelje na šumi i koji su izravno pogođeni smanjenjem drva na tržištu. Peti zaključak. Mjere zaštite prirode postavljaju ograničenja u održivom gospodarenju šumama, što značajno utječe na smanjenje odliva CO2 u šumama. I zaključak broj 6, koji se sastoji od 3 podzaključka, veli ovako: prijeko je potrebno pod a. provođenje znanstvene, cjelovite analize stanja i posljedica primjene sadašnjih ograničenja gospodarenja šumama, a koja nameće Zakon o zaštiti prirode na nacionalnoj razini. Pod b. poduzimanje aktivnosti koje su usmjerene smanjenju trenutačnih ograničenja mjera zaštite prirode u šumskim ekosustavima u suglasju s načelima stručno utemeljenoga, održivoga i priroda i bliskoga gospodarenja šumama, te smanjenju površina šuma pod mjerama zaštite prirode. I pod c, zadnje, ne najmanje važno, hitno pokretanje postupka izrade nacionalnog šumarskog programa i strategije šumarstva Republike Hrvatske koji će uključiti sve dionike u šumarstvu i sve sektore koji se temelje na šumi. Poštovane dame i gospodo, izneseno su bili zaključci današnjega stručnog skupa kojega cijenim izuzetno kvalitetnim i uspješnim. Nadam se da će donositelji odluka, prije svega oni na nacionalnoj razini, čuti i poslušati glas hrvatske šumarske struke, odnosno da će žurno poduzeti sve aktivnosti usmjerene ka realizaciji zaključaka današnjega stručnog skupa. Šumarski fakultet Sveučilišta u Zagrebu, a siguran sam i svi ostali dionici u sektoru šumarstva i u svim ostalim sektorima temeljenima na šumi, staviti će pri tome sve svoje znanstvene, stručne i ostale resurse na raspolaganje. Zahvaljujem vam svima na pozornosti, te sada predajem riječ gospođi Branki Lakovac, koja će nam se obratiti kratkim završnim govorom i zatvoriti skup. Lijepi vam pozdrav. Zahvaljujem se dekanu Penteku. Zapravo on je sve već rekao, ja ću se samo još formalno zahvaliti u ime organizatora Šumarskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu i Hrvatskog saveza udruga privatnih šumovlasnika. Svima se doista zahvaljujemo na sudjelovanju i praćenju današnjeg online stručnog skupa
politike i zakonodavstvo Europske unije i Republike Hrvatske u potrebnom gospodarenju šumama, izazovi i posljedice. Podsjećam da će snimka današnjega skupa biti dostupna na YouTube kanalima Šumarskog fakulteta i Hrvatskog saveza udruga privatnih šumovlasnika. Hvala vam u ime organizatora još jednom i želim vam ugodan ostatak dana u ovom jednom zimskom ugođaju.